Dobar dan, ja sam Kristijan Žgaljardić i danas ću vam ispričati jednu zanimljivu, tragičnu priču o čovjeku, to jest Titanu, koji je pomogao čovječanstvu te zato ispaštao čitav svoj život. O kome je riječ? Tko je taj Titan? Tko je taj veliki heroj koji je zbog svoje nesebičnosti zaslužio najgore patnje i muke koje naš um može pojmiti? To je Prometej. Današnja tema bit će okovani Prometej. Dakle, kao što sam pričao priču o Ilijadi i Odiseji, u kojoj sam vam najprije naveo nešto o autoru i o djelu, potom povijestan dio i književni dio, tako će biti i ovdje. Navesti ću vam neke zanimljivosti o Eshilu, kao velikom grčkom tragičaru, mit o okovanom Prometeju, te samo djelo, samu tragediju okovanom Prometeju. Morate znati da je mit u stvari uvod u okovan Prometej. Okovani Prometej je u stvari po mitu jedna priča koja počinje prilično surovo i završava surovo. Znači, počinje i završava prilično surovo mit, a književno djelo u stvari je nastavak na surovi kraj mita i zanimljivosti koje su se dešavale u književnom djelu će nam dorekle rasvijetliti, znači, zbog čega je došlo do svega, te kako će možda se izrašiti. Dakle, okovani Prometej, djelo je koje je napisao Esil, najveći grčki tragičar. Rodom je bio Ateljanin, rođen 525. prije Krista, te je umro, mi se čini, oko 450-465. na Siciliji. Bio je, znači, vojnik koji se borio u Perzijskim ratovima, kod Plateje, kod Maratona, te je zavrijedio brojne pohvale i časti u grčkog naroda. Njegovo najpoznatije djelo bit će Okovani Prometej. Okovani Prometej je djelo koje je zaista intrigantno, koje je zaista zanimljivo i poučno. Dakle, što morate znati o okovanom Prometeju? Da je to djelo koje se sastoji od 6 činova. Morate znati da je to djelo vrlo zanimljivo zbog toga jer je Prometej bio žrtva koja je žrtvovao svoj život zbog ljudi kako bi im pomogao. Što se zbiva? Znači, po mitu, Prometej i Epimetej su braća Titani koji su se okrenuli od svoje braće Titana i pomogli bogovima u ratu protiv Titana. Znači, oni prestali bogovi na jednom Titanu. Borili su se za vlast od svega, svijeta i sve što postoji. Ta dvojica su pomogla Zeusu i bogovima protiv njih, te su za uzvrat od Zeusa dobili kao nagradu mogućnost da kreiraju novi svijet. Epimetej je dobio meso, kosti i razne druge stvari, te stvorio životinje, prirode i to. Prometej dobio samo bačvu doline, te od toga načinio bilo. No zahtijeva od Božice Atene da im udahne ono malo božanske mudrosti. Stoga, ljudi su nastali po obliku Zeusa i Here, muško i žensko, te po mudrosti Božice Atene. Ljude su bogovi iskorištavali i to se Prometeju nikako nije sviđalo. Naravno, Prometej je ljude naučio graditi, rodove stvarati, književna djela stvarati, pripitomljavati, saditi. On im je pomagao, iako nije bio čovjek. On je njih ljubio svim srcem i svom dušom svojom. No ljudima je s vremenom prekipjelo. Rekli su, dosta nam je ovo zlostavljeno od strane bogova. Tad su se našli na jednom otoku ljudi i bogovi. Ljudi sa zahtjevom da dobe vatru i Zeus protiv toga da im da. Prometej se sjetio pametne stvari. On će, znači, predložio bogovima
i ljudima. Napravit će neku vrst zagonetke i tko pobjedi, odlučuje. On je ubio vola te ga razrezao. Stavio je dobro meso iznutrice na jednu stranu te pokrio ružnim plaštem. A kosti i loše iznutrice stavio je na drugi pladanj i pokrio ih zlatnim plaštem, predivnim plaštem, svinjskom mašću. Mislim, premazano svinjskom mašću, nešto toga tipa. Zeus je otkrio ono drugo što je Prometej smatrao da hoće. Naravno, Zeus je prozreo njegov plan, te je rekao kako ne da ljudima vatru. Prometej se iskrao jedne noći i ukrao vatru s Olimpa te dao ljudima. Zeus se to jako razljutilo, te je poslao okovanog Prometeja na kraj svijeta, na Kaukaz, tada poznatog svijeta. Te je poslao Hefesta i njegove sluge, silu i vlast, da zajedno s Hefestom, bogom kovača, okuju Prometeja. To vam je mit o Prometeju, znači čovjeku koji se žrtvovao za ljude. To su vam veliki ljudi koji su bili osuđivani radi napretka. Primjer vam je Galileo Galilei, ili mogu slobodno reći hrvatski general Ante Gotovina. Naravno, on je oslobođen, ali je bio u zatvoru jer je pomogao narodu. Ili Martin Luther King, ili ne znam, brojni drugi ljudi koji su svojim velikim zalaganjem zaslužili mjesto u ljudskoj povijesti, no opet završili ubijeni. Nikola Šubić Zrinski primjerice, koji je žrtvovao svoj život radi boljitka, radi slobode hrvatskoga naroda, no nažalost bio ubijen, osakaćena njegova glava poslana vladarima Europe. To je samo primjer. To je dakle priča, to je mit o okovanom Prometeju. To je uvod u samuraja. Znači, kako ide književno djelo, to je tragedija. Morate znati da se sastoji od 6 činova, te kako počinje? Znači, Hefest, to je prvi čin. Hefest zajedno sa silom i vlasti odlazi na Kavkaz, te kuje okove za Prometeja. Dok to čini, plače i žali Prometeja zbog svoje odluke, zbog svoje hrabrosti, i Hefest se njemu divi da je netko tako hrabar odlučio svoj život staviti na kocku zbog ljudi. Sila i vlast ne vole ljude te požuruju Hefesta. Hefest to čini i odlazi od Prometeja nadajući se kako će on jednog dana biti slobodan. Otišavši, Hefest je ostavio Prometeja samog te Prometej počinje svoj monolog u kojem opisuje svoju tragičnu krivnju, u kojoj opisuje bol koju mora proživljavati zbog ljudi, nepravde koja mu je nanesena. Znači, monolog je o tome kako je sve nepravedno, kako nije u redu to što čine bogovi, posebice Zeus. To je naravno loše. I bio je tužan. O tome je taj monolog. Monolog je o toj tuzi, o požrtvovnosti koja se nije isplatila. Koja se isplatila, ali nije se isplatila. Isplatila se jer su ljudi dobili dobro, a nije jer je on žrtvovao svoj život. A za njega nitko nije mario. U prvom činu dolaze i Okeanide, kćerke Okeana, boga rijeke koja okružuje svijet. Te mu prave društvo, oplakuju ga, shvaćaju njegovu bolu i žale zbog toga što su bogovi učinili njega. U drugom činu one ostaju uz Prometeja, te mu prave društvo. Treći čin, dolazi Okean na velikom bijelom letećem konju. Gospoda rijeka razgovara s Prometejem, on mu je dobar prijatelj, te ga nagovara: Prometeju, ja znam da si učinio dobro za ljude i ja znam da ti nisi kriv, ali molim te, za dobrobit svih ljudi i nas koji te volimo, pokori se Zeusove volje i priznaj svoju krivnju. Prometej žustro odbija, govori: nema šanse da se pokorim tiraninu kojim sam pomogao da se uspne na vlast i koji me osudio na ovu groznu. Znači,
vidjevši kako Prometej ne posuste u svojoj odluci, Okrean odlazi vidjevši da bi mogao slavađati, te napušta svog prijatelja. Prometej ostaje sam neko vrijeme, te onda dolazi Ija. Tko je Ija? Ija je bila ljubavnica Zeusa. Znači, nju je Zeus iskoristio, silovao, da se tako lijepo, ružni izraz, grublje. On je nju iskoristio i napustao, da tako se izrazim. Znači, da mi ispričavam sa svim muškarcima i samom sebi ću to reći. U stvari ne moram se zašto ispričavao, to je istina, bio je prava muška svinja. Pravi gad. Jer je tako ponašanje, znači, em što je neljudsko, nije neki božje. To je užasno. On je jednu nju iskoristio, prevario svoju ženu Heru i iz svega toga se izvukao kao pravi pravciti genijalac. Znači, kada je Hera vidjela, Hera je bila jedna božica koja nije željela prevaru. Ona je rekla, gle, ja ću ti biti vjerna, ali ti može biti meni vjerna. Hera je vidjela što je učinio, bila je ljubomorna, te je proklela i pretvorila je u kravu i na nju poslala komarce koje joj nisu dali mira, obade. Znači, obadi su joj izjedali i nisu jedni i dali mira. Te su joj rekli kako će ići svijetom dok god obadi ne prestanu je bosti. To je duga patnja. Hera je bila prevarena, obeščašćena, Ija protjerana, unakažena, a Zeus, taj gad bogova, zvukao se prestanu. I je u četvrtom djelu dolazi do Prometeja. Prometej joj govori što ga je snašlo, on u njemu, a on joj govori da je to znao. Ja znam što se tebi desilo, ja vidim i prošlost i budućnost. On joj govori kako će njezin sin osloboditi okova Prometeja, te kako će on biti taj koji će zrušiti s vlasti Zeusa. I ja mu govori, pa zašto to... Zašto mi ne kažeš tko će biti taj? A on joj kaže, ne mogu ti reći, jer jedino ta tajna drži Zeusa u neizvjesnosti. Jedino ta tajna je nada da će tiranija pasti. I ja odlazim i Prometej ostaje sam. Znači, nakon toga u petom pjevanju stiže Hermest, vjesnik bogova. On je jedan Zeusov potrčko, on je ulizica, on puše, on pleše kako drugi sviraju. Znači, ide za vjetrom na koju god stranu on puše. Na koju stranu puše, jel' u jednom trenutku lijevo, desno ili tako nešto. Hermest odlazi k Prometeju te počne pregovarati. To je petičin pregovori, znači, reci nam što je, kako je, mi ćemo tebe osloboditi. Uglavnom, pokušaju se dogovoriti. To kratko traje jer Prometej odbija. U šestom činu Hermes govori, bit ćeš progutan u had, Zeus će te progut u had gdje će ti orao grickati jetru i pojesti, svaki dan će ti je jesti, a na noći će ti nova izrastati. Rekao je, neka, mene će onako osloboditi sin Ije, a on neće znati tko je taj i mi ćemo njega slušati. Hermes odlazi i Zeus provodi dijelu svoje riječi, baca Prometej u had, okuje ga i svaki dan je orao pojeo jetru, te mu je po noći nova jetra izrasla i tako je izgledao. Time završava prvi dio, dakle, to vam je književno dijelo Okovani Prometej. Postoje još dva književna dijela koje je napisao Eshil, Okovani Prometej, znači to je prvi. Imate Oslobođeni Prometej i još jedna koju ne znam točno kako se zove. U te druge dvije opisuju se kako je Prometej oslobođen i kako su srušili Zeusa. Inače, Iin sin trebao je biti Herakl, znači sin boga Zeusa. Polubog Herakl je 12 zadataka, vjerojatno poznata stvar. Oni su srušili Zeusa u naredne dvije priče, ali problem je što te priče nisu nađene, te se o tome može samo nagađati. Dakle, ovo je bila jedna zanimljiva priča o Prometeju, o zbivanjima koje su se dešavala na Kavkazu, kraju svijeta. Prilično tužna priča,
ali istinita. Znači, Prometej žrtvovao sebe radi dobrobiti ljudi, dao im je vatru solika. Susreo je brojne ljudi, znači brojne bogove iz stvorenja, Iliju, Okenide, Okeana, Hermesa, Herfesta i brojne druge. A posljednji među njima, naravno i Ija, to je bila, znači, ta žena koju sam prije spomenuo, koja je iskorištena, ona je simbol potlačenih žena, posebice u to doba. Znači, to vam je uglavnom priča. Motiv, znači osnovni motiv bi radnje je Zeusova srčba na Prometeja, jer je dao vatru Bobolim paljima. To vam je to. Nadam se da ste uživali. Ako imate neka pitanja, slobodno postavite. Zahvaljujem se na pažnji, lijepi pozdrav. Polako učite i nije teško. Samo malo.